Srdačan pozdrav. Evo, dopustite mi par uvodnih rečenica. Prvo da iskoristim priliku i zahvalim se predsjedniku vlade, gospodinu Andreju Plenkoviću, na povjerenju. Odgovoran posao je pred nama. Imam čast i priliku da sam bio dio ove vlade i dva mandata i moje imenovanje i način kako vidi naš budući rad je, dakle, jedna snažna politika kontinuiteta i razvoja svega onoga što smo u ova dva mandata postavili kao strateški okvir i strateške ciljeve, a naravno i realizacije nadogradnja sa dodatnim potrebnim aktivnostima. Također bih iskoristio priliku da se zahvalim dosadašnjoj ministrici, gospođi Brnac. Ja sam bio jedan od njenih najbližih suradnika i jako puno toga smo napravili zajedno u ovom prethodnom mandatu. Napravili smo strateški okvir, vrlo ambiciozni plan koji smo u jednom dijelu proveli, ali s obzirom da i novi strateški okvir i novi zakonodavni okvir je nešto što traje nekoliko godina, dakle mi ćemo naravno nastaviti razvijati sve to skupa što smo zajedno napravili. Imamo dobar tim u Ministarstvu turizma i sporta i vjerujem da ćemo nastaviti na dobrim i rekordnim rezultatima koje imamo. Kad pogledate malo, rezimiramo sve ono sve skupa što imamo u ovom trenutku i podvučemo crtu. Što se tiče recimo turizma, mi smo 2016. godine imali godišnji prihod na razini turizma u iznosu od 8,4 milijarde eura, a sada, odnosno prošle godine, smo završili sa rekordnim prihodima od turizma u iznosu 14,6 milijardi eura. Dakle, povećanje prihoda od stranih gostiju preko 75%, to je uistinu impresivan rezultat. I osim samog financijskog rasta, turizam je snažno doprinio nam općenito razvoju gospodarstva i to je ono kako turizam vidimo za budućnost i kako ga planiramo dalje razvijati. Dakle, naša najveća prednost turizma je da uz turizam, dakle, razvijamo cijeli niz drugih djelatnosti sektora. Turizam je gospodarska aktivnost koja nije samo bitna u onom dijelu ugostiteljsko smještanom, dakle smještaj, ugostiteljstvo, prehrana i rad turističkih agencija, to su one nekakve najdirektnije djelatnosti, ali najveća prednost našeg turizma je upravo što nam stvara mogućnost da naslanjano na broj gostiju koje imamo, dakle na povećanje tržišta, prirode, robe i usluga, da imamo cijeli niz gospodarskih sektora i djelatnosti koje razvijamo. Mi smo jedna od vrlo specifičnih turističkih zemalja u svijetu, jer smo zemlja od nekih 4 milijuna ljudi, a tokom jedne kalendarske godine u Hrvatskoj ugostimo preko 20 milijuna gostiju. Dakle, naše prirodno tržište roba i usluga se upetorostruči tokom jedne kalendarske godine. To nam stvara priliku i to je ono što već radimo jako dobro, takozvanog nevidljivog izvoza na kućnom pragu. I to je sigurno jedan od snažnih doprinosa razvoja hrvatskog gospodarstva, povećanja BDP-a i svega onoga, svih onih pozitivnih trendova koje imamo. Mi ćemo i dalje nastaviti raditi upravo u tom smislu, ali dopustite isto da u fokus stavim temu koja nam je apsolutno bila u fokusu cijeli prethodni mandat, a to je budućnost turizma koji je održiv turizam, dakle turizam koji nam daje priliku ne samo da od njega danas kvalitetno i dobro živimo, nego turizam koji će stvoriti preduvjete i da generacije koje dolaze iza nas isto tako jednako dobro i kvalitetno od toga mogu živjeti i razvijati, a da istodobno ne ugrozimo kvalitetu života. Dakle, održivost u turizmu, ona nije samo ono prostorna, ekološka, dakle ona je i gospodarska, ona je i društvena, socijalna i to je ovaj dio. Dakle, turizam sa kvalitetnim, dobrim rezultatima, sa povećanjem vrijednosti, novoostvarene vrijednosti, ali turizam koji itekako brine o kvalitetu života. Dakle, nama kao turizmu je jako bitno da budemo predvodnici i komuniciranja i konačnici implementiranja i zakona i strategije koja itekako brine o čovjeku, o gradovima, o općinama, o tome da ljudi ostanu na svojim mjestima. Jedna od naših posebnih dodanih vrijednosti i konkurentnih prednosti je što smo mi destinacija u kojoj stanovništvo uistinu živi sa gostima. Dakle, mi nismo razvili nekakav drugi model turizma
i to je jako dobro. I mi ćemo dalje nastaviti raditi u tom smislu i po tom pitanju, tako da tu nas očekuju još daljnji implementacija određenih podzakonskih akata koje tek trebamo završiti, jer mi sada upravo smo u tom jednom procesu gdje ćemo sada svim našim turističkim destinacijama, dakle svim gradovima i općinama, dati alate za vrlo konkretno i jasno upravljanje turističkom politikom, i to će se realizirati daljnom decentralizacijom odlučivanja. Ako ste možda pratili aktivnije turistički sektor u ova dva mandata, onda ste mogli vidjeti da je to jedan proces koji traje u kontinuitetu. Dakle, upravljanje turizmom po načelu destinacijskog menadžmenta, gdje smo postepeno svake godine spuštali dodatne alate, dodatne prilike destinacijama da odlučuju o svojoj sudbini, da to tako kažemo, dakle od samih financiranja, opterećenja, od turističke pristojbe i tako dalje. A sada dolazimo do toga da će kroz studije prihvatnih kapaciteta i planove upravljanja koje sve razvijenije turističke destinacije moraju napraviti, uistinu morati mjeriti svoj razvoj i uistinu će morati mjeriti sve ove parametre koje do sada nismo imali prilike pratiti, a to će nama naravno dati jednu mogućnost nacionalne razine da brzo reagiramo, da utječemo u pozitivnom smislu, da naše mjere, naši natječaj, sredstva koja ćemo ulagati, da znamo usmjeriti u pravom smjeru i da znamo napraviti tu jedan veliki iskorak. Inače, ako ste malo upratili ovih dana, mi smo na rekordnu turističku predsezonu koju smo imali 2023. godine, koja je dakle već prošle godine bila rekordna, mi danas imamo još bolje turističke rezultate. Dakle, samo u petom mjesecu za sada ove godine imamo povećanje turističkih dolazaka, noćenja preko 20%, a kad pogledate cijeli period od 1.1. do današnjeg dana, imamo preko 10% rasta, dakle, u tim pokazateljima, što nam je iznimno, iznimno bitno, jer to je dokaz da Hrvatska raste i razvija se kao cjelogodišnja turistička destinacija sa maksimalnim fokusom na razvoj turističke predsezone, turističke podsezone, i s time smo zadovoljni. I nastavni, dakle, cijela naša strategija, strateški okvir i sve što radimo je upravo usmjereno u tom smislu, a naravno posebno raduje jedan od naših snažnih fokusa, to je razvoj turizma na kontinentu, jer Hrvatska ne može i neće biti cjelogodišnja turistička destinacija i održiva turistička destinacija ukoliko ne razvijamo, i to značajno ne razvijamo, kontinent. A evo, mi smo, Bogu hvala, u prethodnom mandatu rekordna sredstva bez presedana uložili, između ostaloga, u najvećem dijelu na kontinent, pa ću vas samo podsjetiti da smo u realizaciji ulaganja, dakle, preko 250 miliona eura bespovratnih sredstava koje ulažemo kroz Nacionalni plan za oporavak i otpornost. To su svi projekti koji sada počinju ili su već krenuli i su u fazi realizacije, moraju se završiti do 2026. godine, negdje tamo sredinom, i oni će imati strahovito pozitivan sinergijski učinak na cijeli turistički sektor, poglavito dio koji se odnosi na zdravstveni turizam na kontinentu i tako dalje. Što se tiče sporta, evo, također možemo se pohvaliti izvanrednim rezultatima. Evo, ja sam imao priliku i prekjučer, dakle u subotu, biti u Rijeci, jer smo imali jednu izvanrednu situaciju u kojoj smo imali finale, hrvatsko finale europskog klubskog natjecanja, u kojem su u finalu igrali, dakle, Dubrovački Jug i Riječko Primorje, i to je jedan veliki iskorak i stvarno jako dobar rezultat, potvrda u principu rada Hrvatskog vaterpolskog saveza. Naravno, nakon svjetskog zlata, europskog srebra, imamo izvanredne rezultate i to me posebno raduje. Imao sam priliku i razgovarati sa čelnicima i dalje ćemo nastaviti raditi na dobrim stvarima i razvoju hrvatskog vaterpola. A osim toga, imamo uistinu dobre, stvarno dobre sportske rezultate. Ono što je jako bitno s naše strane da naglasim je da smo mi 2016. godine ulaganja u sport su bila negdje na razini, godišnje ulaganja su bila negdje na razini 28 miliona eura, danas su ta ulaganja preko 120 miliona eura. Veliki iskorak je napravljen u ulaganje u infrastrukturu. To je nešto što apsolutno planiramo i dalje nastaviti. Isto tako, još više i još značajnije poboljšati suradnju i pojačati ulaganje u mlade, ulaganje, rad sa županijskim sportskim zajednicama preko kojih se financiraju i rad trenera i opreme, dakle rad u klubovima, rad sa mladima, naravno nastavak ulaganja i podizanje iznosa sportskih
stipendija za vrhunske sportaše. Spomenuo sam već jako bitno suradnja sa savezima, sa krovnim sportskim udruženjima. Dakle, nama sad predstoji jedan period u kojem ćemo razgovarati o svem onome što još dodatno možemo napraviti, značajni neki novi iskorak koji možemo odraditi, iako sve ovo što imamo sada i što provodimo je vrlo izazovno i zahtjevno. Podsjetit ću da je u mandatu ove vlade u sportu nakon 16 godina donesen novi zakon o sportu i praktički sada je nama jedan od izazova na kompletna implementacija, završetak tog cijelog procesa. I to je to. Imamo ovo ljeto vrlo, vrlo važno i zanimljivo sportsko ljeto, dakle imamo olimpijske igre, imamo evropsko prvenstvo u nogometu i ja ću već evo maksimalno brzo odraditi sektorske sastanke i sa vezano za turizam i za sport još ovaj tjedan, razgovara sa svim ključnim dionicima i nastavljamo raditi maksimalno u tom smislu. Još nešto jako bitno za naglasiti po pitanju sporta je, dakle, podsjetit ću vas da smo u Zakonu o sportu, koji je sada u nekakvoj punoj implementaciji, to tako kažem, nekih godine i pol dana, da smo definirali i sportske građevine od nacionalnog interesa, a to su Poljud i Maksimir. Vlada je već osigurala, kao što znate, u ovoj fiskalnoj godini sredstva za izgradnju Maksimira, za rekonstrukciju Poljuda. I ja ću se i osobno maksimalno staviti na raspolaganje gradonačelnicima Tomaševiću i Puljku da što prije krenemo u realizaciju tih projekata i da osiguramo upravo ono što nam je svima zajednički cilj i vjerujem da ćemo nastaviti na tom tragu. Također, evo, već ću danas popodne imati prvi sastanak sa direktorom Hrvatske turističke zajednice s kojim jako dugo surađujem kroz dva mandata ove vlade, da vidimo sve ono što moramo, što je u provedbi trenutno što se tiče promotivnih aktivnosti na našim emitivnim tržištima. Mi smo trenutno sada u periodu, dakle, kraja one predsezone. Moramo se pobrinuti da odradimo kvalitetno turističku, glavni dio turističke sezone, dakle u komunikaciji sa našim cijelim turističkim sektorom, u komunikaciji sa svim dionicima, da vidimo da odradimo maksimalno odgovorno posao koji trebamo i s obzirom da sam ja ministar kontinuiteta, odnosno član vlade kontinuiteta, nema nikakvih tu velikih novosti, ja sam spreman maksimalno sa cijelim svojim timom se staviti na raspolaganje cijelom sektoru i po pitanju turizma i sporta i ne tražimo ni nikakvih posebnih period, ni mirovanje, ni 100 dana, ni bilo što. Mi smo već krenuli, imali radni vikend i snažno nastavljamo dalje u provedbi svih naših aktivnosti. Ja ću vam osobno biti na raspolaganju maksimalno, ali naravno uzimajući obzir da moramo završiti i određivati sve, vrlo korektno sve naše aktivnosti. Turizam i sport su nam jako bitni i vrlo specifični u onom dijelu što nam predstavljaju našu zemlju na jedan vrlo poseban, specifičan način, što su vrlo komplementarni, što šaljemo jedan jako pozitivan imidž o državi, o našim ljudima, o našim postignućima. Dakle, iako smo jedna u zemljopisnom smislu jedna mala zemlja, ali igramo u puno većoj kategoriji uvijek, a značajan doprinos tome daju upravo turizam i sport. I uvijek ću voditi računa da kroz moj resor, kroz svoj rad, kroz komuniciranje širim jedan optimizam, zato što nema uspješne turističke zemlje, destinacije koja nije optimistična, nema dobrih vrhunskih rezultata bez vjerovanja. I svi vi koji me poznajete do sada, dakle, ja duboko vjerujem u sve ono što radimo, ja vjerujem da su pred nama, naravno u mom resoru, ali pred Republikom Hrvatskom, na temelju svih rezultata koje smo realizirali do sada, da nas očekuje jedna vrlo zanimljiva, dinamična, bolja, kvalitetna budućnost, da napravimo daljne iskorake. Evo, ja vam mogu reći iz osobnog iskustva, dakle, mi kao Ministarstvo turizma smo možda, onako, ja to volim kazati, jedno malo manje Ministarstvo vanjskih poslova ili Ministarstvo poslova u malom i jako puno se družimo, naravno, sa partnerima u svijetu i naravno kada smo na svjetskim smotrama, sajmovima i tako dalje, kroz naš vrlo aktivan rad u svjetskoj turističkoj organizaciji. I nema delegacije s kojom se susrećem, nema
nema partnera s kojima razgovaramo, a koji nisu vrlo impresionirani sa svime onome što smo napravili kao zemlja, naravno sa svime onome što smo napravili u mom resoru, dakle u turizmu i sportu, i mi ćemo se maksimalno potruditi da tako nastavimo raditi. I evo, hvala vam svima i evo, spreman sam na vaše pitanje.